Otkada su zapuhali neki novi vjetrovi u hrvatskom boksu, možemo reći da se stalno nešto događa, a Bono Bošnjak okuplja ih i vodi u pravom smjeru, te čekaju kvalifikacije za olimpijske igre na koje u turski Samsun ide 10 naših boksača, a i boksačica. Pa ja proživljavam zlatne trenutke koji proživljavaju moji sportaši. Ako osvajaju medalje, vi vrlo dobro znate da sam ja došao prije 2 godine na čelo Hrvatskog boksačkog saveza, ne baš svojom voljom, nagovorili su me, ali sam rekao kako sam digao boksački klub Sesvete, isto tako želim Hrvatski boksački savez. Hrvatski boksački savez je postala jedna sila u regiji. Pa onda vjerojatno niste ni znali da je vlasnica 4 svjetska pojasa naša Njemica Nikolina Orlović, koja je prije profesionalne karijere osvajala medalje za Hrvatsku. A u Zagrebu je kako bi odradila sparing sa Ivanom Habazin, koja se 23. travnja bori za svjetsku titulu. A također sparirat će i 8. rangiranoj na svijetu, vojnoj policajki iz Sesveta, Ana Mariji Maršić. Ona je vrlo jaka, ona ima lijepu tehniku, Vlado je stvarno dobro pripremio, ima puno kondicije. Ja mislim da na boks to će biti jako, jako težak meč za obodvoje. Ona ima veliko srce, Ivana, i jako, jako osoba. Pa ništa, evo, velika mi je čast što ću predstavljati Hrvatsku na kvalifikacijama. Ništa, mogu obećati da ću dati sve od sebe i da ću predstaviti hrvatski ženski boks u dobrom svjetlu. Osjećam se psihički jako, jako spremna, fizički također, tako da imam sve uvjete i nadam se dobrom rezultatu. I osma si na svjetskoj rang listi. Uz muški boks, Bono Bošnjak je istaknuo i važnost ulaganja u ženski, spomenuti odlazak na turnir u Bugarsku, kao i skorašnja realizacija plana o nacionalnom kampu na Malom Lošinju. Moja vizija boksa je što god više boksamo, ja sam to primijetio na svojim boksačima, kad odemo vani, naši boksači imaju po 30-40 mečeva, a drugi boksači, Rusi, Bjelorusi, Ukrajinci, nebitno, Nijemci, imaju po 120 mečeva. Dakle, bit je imati što više mečeva, što ćemo obezbijeti kroz ova takmičenja. I dobili smo mjesto u Bundesligi, sad je stvar na sportskoj zajednici grada Zagreba da zajedno sa mnom obezbijedimo financije. Dakle, perspektiva hrvatskog boksa i budućnost hrvatskog boksa sigurno ide u pravom smjeru. Jest da sam se potrošio fizički, psihički, emotivno, a bome jako i financijski, ali sam sretan.